Ili... Ja. Malo ću skim toga. Evo, pa možeš i sjeti, pa ne. Ne, bolje, hajde. Poštovani gradonačelniče, zamjenici, evo, drago mi je da se vidimo u ovom slučaju. Jer razloga im, kao što znate, pobjedili smo u kvalifikacijama za prvu ligu, osvojili naslov prvaka. Ne, neću do kraja. Pobjedili, osvojili smo naslov prvaka, bili smo uvjerljivo u prvim kvalifikacijama, a ovo samo da znate s kim imate posla sekundu jednu. Evo, za nas je teška godina, uvjerljivo smo osvojili naslov prvaka druge lige, imamo ekipu, slobodno možemo reći od 7 do 77, Nažalost, ovdje nisu tri naše kupačice mlađe koje su, eto, obzirom da su otišle raditi na more, da bi nešto zaradili preko ovog ljeta, a bile su jedne od najboljih pored naše Ivane. I normalno sve ostalo su bile super naše, ja ih zovem djevojčice bez obzira na godine. Osvojili smo uvjerljivo prvo mjesto u kvalifikacijama, kao što znate od rujna igramo prvu Hrvatsku ligu među 10 najboljih klubova u Hrvatskoj.